Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Pratimo sve korake u formiranju nove parlamentarne većine i vlade. Za one koje nisu čuli, stiglo je priopćenje nakon pregovora DP-a i HDZ-a da su stigli do točke u kojoj su dogovorili formiranje nove parlamentarne većine i nove vlade, a sada trebaju stranačka tijela to odobriti, pa će onda početi prikupljati potpise za sastav te iste vlade, odnosno za mandatara Andreja Plenkovića. Tu će svoje što imati za reći i Klub nacionalnih manjina, jer SDSS je izbačen iz te priče, iako oni kažu da su svojevoljno izašli. Međutim, kaže mi Robert Janković, predstavnik Mađara, da oni imaju cunning plan po uzoru na Zorana Milanovića, samo da ne završi tako. U svakom slučaju mi nastavljamo razgovore dok čekamo i vidimo hoće li biti izjava na Markovu trgu o drugim temama. Jedna od njih svakako je i Dan Evrope koji se obilježava sutra. Zato pozdravljamo N1 studiju uživo Andreju Čović-Vidović, zamjenicu voditeljice predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našla. Pa što pripremate vi iz predstavništva Europske komisije onda za hrvatske građane, barem one u glavnom gradu, na sutrašnji veliki dan? U suradnji s Uredom Europskog parlamenta, kao i svake godine, i s nacionalnim partnerima, ali i sa veleposlanstvima država članica u Hrvatskoj, organiziramo veliku proslavu na Europskom trgu, tako da pozivamo sve Zagrepčane, Zagrepčanke, svi one koji se sutra nađu u Zagrebu, dakle 9. svibnja, da nam se pridruže od 12.30 sati pa sve do sitnih sati. Krećemo s europskim, kratkim europskim filmovima, čak 14 država članica sudjeluje u ovom sadržajnom dijelu programa. Govorit ćemo malo više i o deliberativnoj demokraciji, to zvuči onako komplicirano kao termin, ali zapravo se radi o uključivanju građana u rad institucija i između izbora, od jednih do drugih europskih izbora. S tim razgovornim dijelom programa sutra u Zagrebu krećemo u 15.30 sati, tako da dođite svi barem u 15.30, ako ne i prije. Svečani govori visokih dužnosnika na programu su od 16 sati do 16.30 vrlo vjerojatno i onda nastavljamo dalje u revijalnom tonu europski filmovi, a navečer smo za one nešto malo mlađe, ali ne kažem da nisu i svi drugi pozvani, naše građane, sugrađane, pripremili dva malena koncerta velikih hrvatskih trepera Buntaj i Kukus za sve one kojima ta imena nešto znače. Nadam se da se vidimo sutra na trgu. Prilično toga, jeste konzultirali meteorologa s obzirom na kišu? Pa jesmo, za sad izgleda sve dobro, oblačno, ali bez kiše. Nadam se da će tako i ostati. Dobro, evo, svi su pozvani da dođu, ali nije to jedino slavlje ovoga tjedna. Obilježena je i 20. obljetnica ulaska 10 zemalja u članstvo, onaj veliki prasak, kako se to je nazivalo. Bili su tamo i veleposlanici tih zemalja, pa što kažu, mislim, kako je značenje toga iz ove perspektive danas za njihove zemlje? Značenje je ogromno. U pravu ste, naš europski tjedan krenuo je u ponedjeljak velikim događanjem u Kući Europe u Zagrebu, kad smo ujedno otvorili izložbu postamenata na Europskom trgu. Postamenti su plakati s fotografijama iz ovih 10 država članica koje su se pridružile Uniji 2004. Mi rezidentnih ambasada imamo 6. Svih 6 predstavljenih je sudjelovalo u našem događanju. Htjeli smo zapravo pozornost javnosti svratiti na činjenicu da je proširenje jedno od velikih, ako ne i najveći uspjeh Europske unije. Zajednički uspjeh koji je promijenio Europu na sve moguće načine i o tome su zapravo govorili veleposlanici. Htjela sam samo dodati da se naša slavlja ne svode samo na Zagreb. Mi imamo 11 centara Europe Direct u cijeloj Hrvatskoj i oni isto kroz cijeli ovaj tjedan su vrlo aktivni. Ne da su inače neaktivni, nego su ove godine osobito na tapetu teme kao što su europska demokracija, ali isto tako i participacija u europskim izborima. Znamo da se oni u Hrvatskoj su na rasporedu 9. lipnja. I onda ova priča o velikom proširenju, koja je naravno motivacija i za sva ona buduća proširenja kojima se nadamo i na kojima radimo zajedno sa svim državama kandidatkinjama. Sad govorim u ime Europske komisije. Sami ste rekli, sve se događa u svjetlu kampanje za europske izbore, zapravo koja traje. Ona je prilično duga. Sve će završiti 9. u Hrvatskoj. Počinje u Nizozemskoj, čini mi se, u taj četvrtak 6. Dakle, građani će sad biti motiviraniji da se više priča ili da više doznaju o Europskoj uniji. Što u tom smislu onda čini i Europska komisija, Europski parlament, da ih potakne da
prije svega izađu što većem broju na te izbore? Naravno, glavni nositelj institucionalne poruke je Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj, ali i komisiji kao institucije je jako važno vidjeti što veću izlaznost na ovim europskim izborima. Ako hoćete malo brojki za Hrvatsku, od 2013. kad smo imali ad hoc europske izbore na samo godinu dana su se tada birale zastupnice i zastupnici u Europskom parlamentu, imali smo negdje malo manje od 20% izlaznost. Nakon toga 2014. na prvim redovnim europskim izborima 25%. A sad zadnji izbori 2019. smo imali nešto malo manje od 30%. To nisu spektakularne brojke. Ima država članica, pogotovo u zapadnoj Europi, koje onda se nalaze na vrhu te ljestvice i debelo iznad 50%. Ali hoću reći da je trend uzlazan. A najnoviji rezultati Eurobarometra pokazuju da je u Hrvatskoj 6 od 10 ljudi, znači otprilike 60%, smatra da su europski izbori važni. To je negdje smo na europskom prosjeku. Čak 57% ljudi je kroz travanj u Hrvatskoj izjavilo da bi izašli na europske izbore ove godine. A kad gledamo brojke i usporedimo 2019. tek negdje 30% se izjasnilo da bi izašlo. Naravno, dan izbora je taj kad ćemo doista vidjeti koliko građanki i građana će izaći na birališta, ali nije nebitno zato što je Europski parlament jedino izravno birano tijelo Europske unije i imate priliku svatko od nas kao građanka ili građanin Europske unije participirati u kreiranju njegovog sastava koji onda naravno da je važan i za to kako će izgledati neke buduće politike Europske unije. To je naša europska budućnost i sad odlučujemo. Da, to sam baš htio pitati. Često puta ljudi kažu pa što to je tamo daleko i onako će oni odlučiti u Briselu, pa što ja imam s time. Pa onda prevedeno koliko toga se ondje odluči, a odluče baš ti predstavnici u odnosu na to što onda bude ugrađeno na kraju u zakonodavstvo Hrvatsko i odnosi se na život svih nas. Dopuštate li mi malu školicu europskih institucija? Vrlo brzo, u jednoj minuti. Europska komisija je kao tijelo to koje ima pravo predlagati zakone ili bilo kakve inicijative, ali onda na scenu stupaju vijeće. Vijeće se sastoji od država članica i Europski parlament. Dakle, Europski parlament i vijeće suodlučuju. Vijeće je naravno o njegovom sastavu pak odlučujete na nacionalnim izborima, tako da ne možemo reći da nije i vijeće relevantno, ali kad pričamo o ovoj demokratičnosti i potencijalno i onaj koncept koji se zove demokratski deficit, ako ga želimo što manje, onda želimo da je što više ljudi sudjelovalo u kreiranju toga kako će ovo izravno birano tijelo izgledati. Tako da ja bih rekla da su procjene za Hrvatsku da negdje između 70 i 80% cjelokupnog hrvatskog zakonodavstva je zapravo utemeljeno u europskom, bilo kroz izravno zakonodavstvo kao što su uredbe ili direktive koje se onda kroz nacionalno transponiraju zakonodavstvo na način koji se to dogovorilo na europskoj razini, ali to je nešto što utječe na nas svakodnevni život. Moj, vaš, svih građana koji nas gledaju i oni koji nas ne gledaju u ovom trenutku, nije nebitno. Da, često se puta može čuti i kritika pa što njih je samo 12, pa što oni mogu tamo sad u novom sazivu će biti 720, čini mi se u prošlom je bilo 705, ali nije nebitno za reći da manji broj zastupnika od Hrvatske imaju neke zemlje za koje čovjek ne bi mislio da ih imaju manje ili neke koje su i bitno veće i razvijenije, pa samo jedan više, ne znam, poput Danske, mislim, ili dva više. Tako je. 14. U načelu, kad gledamo apsolutne brojke, s obzirom na veličinu, s obzirom na broj stanovnika u Hrvatskoj, 12 zastupnika i zastupnica nije mala brojka od 720. Ono što je bitno i drugačije, različito od nacionalne politike, te zastupnice i zastupnici sudjeluju onda u radu političkih grupa na europskoj razini. Tako da postoji ta europska dimenzija njihove dinamike u Europskom parlamentu. I to je jedan drugi svijet, ali svijet koji nije, ja bih se usudila čak reći, nije pitanje vanjske politike. To nije nekakva tamo Europa, neki Brisel. To su zakoni koji vam mijenjaju život, moj i vaš. Jel? Svaki novi saziv parlamenta zapravo reflektira onda i to kako će izgledati Europska komisija. A ja mogu reći, evo, jutro smo u Hrvatskom novinarskom društvu podijelili nagrade najboljim uracima na europske teme iz vašeg sektora, u novinarstvu. I pričali smo jako puno o, recimo, aktu o digitalnim uslugama, o aktu o umjetnoj inteligenciji. To su nekakvi ogromni, veliki zakoni koje smo donijeli u ovom mandatu, a koji mijenjaju ne samo Europu i svijet mijenjaju. Tako da, Europski parlament ima taj značaj i sve europske institucije. I na globalnoj razini, ja bih rekla danas
kako nekad prije možda nije imao, jako smo relevantni baš upravo zbog te naše demokratičnosti, zbog toga što i nacionalne države i parlament, a onda i komisija svojim prijedlozima sukreiramo to kako će nam izgledati budućnost. A nije tu nebitno spomenuti ni novac, pa onda let's talk about money. Hrvatska je korisnica ovih europskih fondova, pa i drugih programa poput Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Tu od predpristupnog vremena pa članstva ovih 11 godina, sad skoro 11 godina, prilično se skupilo novca. Pa jest. Evo, rekli su mi da ljudi ne vole baš slušati te velike apstraktne brojke, ali ja ću ih svejedno izgovoriti. Hrvatska iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti do kraja 2026. na raspolaganju ima čak 10 milijardi eura. Plan smo obogatili lani, dakle krajem 2023. Poglavljem koji se zove Repower EU i fokusirano je na ojačavanje i osnaživanje Hrvatske i na energetskom planu, kad pričamo i o diverzifikaciji izvora energije i energetskoj neovisnosti. Od tih 10 milijardi čak 2,9 milijardi otpada na Repower EU. Jako, jako velike brojke kad gledamo odnosno financijsko razdoblje od 14. do 2020. pričamo negdje oko 20 milijardi eura za Hrvatsku, možda čak i malo više, s korigiranim cijenama danas. U aktualnom razdoblju financijskom, dakle to je taj višegodišnji budžet Europske unije od 2021. do 2027. 25 milijardi, možda čak i više kad korigiramo cijene. To nije malo. To je stvarno jako, jako su veliki ti iznosi za Hrvatsku. I dalje smo neto primateljica, dakle država uplaćuje manje nego što prima. Ono što je bitno naglasiti, međutim, uvijek od pitanja o europskim fondovima, to nije jedina korist. Daleko od toga. Mi smo dio jedinstvenog tržišta. Mi smo u doba najveće krize koju smo živjeli zadnjih par godina vezano za rat u Ukrajini, sve one posljedice od energetske do drugih gospodarskih dimenzija krize proživjeli i preživjeli lakše baš zato što smo dio ove evropske priče. Velike države koje su možda nisu više neto primateljice nego neto davateljice, to su te neki tehnički termini, opet ne mogu gledati stvari isključivo kroz fondove, već u globalu, kroz sve to što nama naša europska solidarnost zapravo daje. Možda srž, možda ono najopipljivije svakako jedinstveno europsko tržište. Tako da ne mogu nikad odgovoriti na pitanje fondova bez da se dotaknem i te šire slike, a onda opet u priču da ne ukomponiramo i europske vrijednosti koje idu u paket. Da, to je bitno i zbog ovoga što ću vas pitati zadnje, a tiče se dezinformacija. To će biti posebno sad bitno i na ovim izborima i zato su i ove brojke bitne da bi se onda dekonstruirale ove neke tvrdnje da to tamo, ne znam, sjede gore neki samo što ne kažem ljudi gušteri koji nešto daju ovome manje, ovome više. I tu se puno radi sa strane Europske komisije. Na koncu i na N1 je emisija o tome. Kolegica Ivana Dragičić koja je dobila spomenutu nagradu Europa malo prije radi. Što i kako se može u ovom današnjem dobu napraviti onda u borbi protiv dezinformacije? Pa moram spomenuti nešto sam već izrekla. To je ovaj akt o digitalnim uslugama, odnosno tehnički gledano to je uredba kojom mi zapravo europske institucije reguliraju ponašanje velikih platformi u ovom digitalnom svijetu. Govorimo o, sad su 23 velike platforme koje imaju više od 45 milijuna korisnika mjesečno u Europskoj uniji, znači više od 10% europskog stanovništva ih koristi. Protiv čak 4 od tih velikih 20 i nešto smo pokrenuli postupke tijekom zadnjih par mjeseci. Među njima je platforma X, TikTok od prošlog mjeseca i Meta, tu je onda i AliExpress. Jedan dio naših pritužbi je nepridržavanje ovog akta o digitalnim uslugama, baš koji se odnosi, to nepridržavanje se odnosi na nepoštovanje tog selektivnog pristupa sadržaju koji nam je isporučen na tim platformama, jer je vrlo, vrlo jasno definirano kako se ponaša određena platforma prema kontentu koji je politički, koji je oglašen, koji potencijalno sadrži elemente dezinformacija, misinformacija ili lažnih vijesti. Tako da ovo zvuči tehnički, ali ne možemo očekivati od građanki i građana da se sami od toga štite.
To smo prepoznali, osobito uoči europskih izbora smo pojačali naravno pritisak i nadzor nad spomenutim platformama, čak i u kontekstu umjetne inteligencije i sadržaja takozvanih deepfake-ova, jako uvjerljivih recimo video sadržaja koje kreira umjetna inteligencija. Sve ove velike platforme su dužne obavijestiti svoje korisnike da je nešto AI generirano. Jel? Velika je priča, ne mogu vam baš ukratko odgovoriti sve ono što bih mogla, ali poanta jest da moramo se ponašati u digitalnom svijetu i štititi građane u digitalnom svijetu kako bismo ih štitili u fizičkom. To je nekako glavni smisao. I morate znati kad vas neko cilja, kad dobijete nekakvu političku poruku, tko je platio to targetiranje, taj oglas, koja je kampanja, koji je kontekst. I ono što nije dopušteno, to je oglašavanje stranih država, dakle koje nisu dio Europske unije, na platformama u sklopu Europske unije kad govorimo o političkom sadržaju. Odlično. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.